I pozdrav braće, dobrodošli u novi klip. Danas ću vam pokazati kako da dobijete besplatan nitro i isto tako kako da dobijete bundle u Fortniteu i kako možete dobiti Fallout New Vegas potpuno free. Tako da braćo, prije početka klipa obavezno ostavite like, bacite subscribe i uključite zvono da ne biste nešto zanimljivo propustili. Da bi dobili ove besplatne stvari morate imati Epic Games i naravno Epic Games nalog. Nadam se da znate kako da napravite Epic Games nalog, ako ne znate otvorite ovaj sajt. Ostavit ću vam link sajta u opisu klipa i onda kad napravite nalog prijeđimo na Epic. Kada ste napravili nalog i prijavili se kao ja, otvorite ovdje na početnoj stranici Store i vidjet ćete odmah gore u gornjem uglu Mega Sale, što znači da Epic dijeli besplatan nitro i također dijeli full bundle u Fortniteu. Da bi dobili jednostavno nitro, pricnite na ispod Claim for free now i sljedeće što treba da uradite da pricnete ovdje u desnom ćošku Claim, izgledat će vam ovako kao kod mene in Liberi i sve što treba da uradite da se prijavite na Discord preko Epica da bi dobili Discord nitro free. Kada ste uzeli Discord nitro free, vratite se također na početnu stranicu i pricnite opet na nitro i vidjet ćete ovdje Fortnite. Pricnite ispod Fortniteove slike ovdje Claim free i također claimajte bundle. Pricnite tu i bit će vam kao menu u Liberi i kada uđete u Fortnite to će izgledati ovako. I evo nas braćo u Fortniteu, čim uđete u Fort ovako kao ja, odmah ćete dobiti legendarni znači bundle koji smo uzeli navodno sa Epica i pricnite ovdje na claim. Otvorite ovdje gore na questove i vidjet ćete ovdje Coldest, tačnije naš bundle koji smo claimali sa Epica i sve što treba da uradite da dignete 50 levela na account, što i nije tako malo, vjerujem da ćete imati ugodnu igru da dobijete ovaj brutalni bundle u Fortu. Tako da braćo, hvala još jednom što ste gledali ovaj klip, još jednom podijelite ga sa svojim drugarima, a mi se vidimo u nekom drugom klipu. Ćao braćo.